mirna. I sada taj 13. rujna, dakle jučerašnji petak 13. završen još jednom sjajnom vješću. Vješću koju nam je priopćila jedna od tri svjetske agencije za kreditni rejting, riječ je o Standard & Poor's-u. Njihovi predstavnici bili su ovdje u Hrvatskoj prije nekoliko tjedana. Uz sve razgovore bili su i ovdje i u mom uredu, pa smo im pojasnili hrvatski kontekst, kontekst početka rada naše treće vlade i daljne reformske napore i planove, i to je naravno rezultiralo sa njihovom ocjenom koja je uistinu povijesna kada je riječ o agencijama za kreditni rejting, a kada je riječ o Hrvatskoj. To je prvi puta da Hrvatska po jednoj od tri svjetske agencije, druge dvije su Fitch i Moody's, ulazi u razinu A, i to sa ocjenom A- i sa pozitivnim izgledima. Time smo ušli u iznadprosječnu kvalitetu kreditnog rejtinga i donijeli jednu novu kvalitetu Hrvatskoj, hrvatskom gospodarstvu, i važno je da se prisjetimo danas našega puta. Naime, mi smo 2014. i 15. najgori trenutak je bio 17.7.2015. bili na rejtingu ocjena BBB sa negativnim izgledima, ono što se tada kolekvijalno zvalo da nam je kreditni rejting u razini tog špekulativnog rejtinga bio u smeću. Međutim, odgovorna politika upravljanja javnim financijama, smanjivanje javnog duga, uravnoteženost državnog proračuna, porezna rasterećenja, strukturne reforme, napredak u integracijskom procesu, postupno ostvarivanje strateških političkih ciljeva koji su naravno imali svoju ekonomsku dimenziju, tu prije svega mislim brojne reforme koje smo nakon strateške političke odluke 2017. činili na ulasku Hrvatske u europodručje, i to vrlo precizno, temeljito, detaljno u partnerstvu između Vlade i Hrvatske narodne banke i doprinos svih drugih aktera. Mi smo Hrvatsku dizali u nekoliko koraka, a čak za 5 stupnjeva. Dakle, mi smo od trenutka kada smo preuzeli odgovornost kao vlada sa rejtinga koji je bio BB, išli najprije na BB+, to je bilo 2018. godine, potom smo išli na BB-, pa smo u jednom trenutku nakon odluka pozitivnih, odmah nakon izbora koji su, odnosno odmah nakon odluka da ulazimo u europodručje, skočili čak za 2 stupnja na BB+, preskočili smo BBB i sa ovim jučerašnjim sa BB+, došli smo na A-. Zašto je ova vijest odlična? Ona za Hrvatsku i hrvatsko gospodarstvo i hrvatsku državu znači jeftinije zaduživanje na tržištima, ona znači potvrdu sigurnosti za ulagače. To je dobra vijest i za sve radnike i za sve umirovljenike u Hrvatskoj. To znači da nam je podizanje rejtinga poluga da sve naše financijske obveze, planove možemo na kvalitetni način realizirati. A to u konačnici znači i pad kamata. Mi smo na ovaj način potvrdili da je politika koju vodimo, a to se vidi i u ovom izvješću Standard & Poor's-a, koji nije propustio opisati, sagledati i analizirati politički kontekst, prije svega kontekst političke stabilnosti, kontinuitet vlade, treću pobjedu HDZ-a na parlamentarnim izborima za redom, ostvarivanje dogovora sa našim partnerima o novoj parlamentarnoj većini, i mi smo na ovaj način u očima ovih analitičara itekako vlada koja je osigurala snažan gospodarski rast. Oni prognoziraju da ćemo od 24. do 27. imati prosječan rast od 3%. Vidjeli su da smo učinili napore za rastom plaća, te su plaće rasle prošle godine nominalno ukupno gledajući za 12%, realno za 4%, da smo najavili rast u prvoj polovici ove godine, to se vidjelo prvi kvartal 3,9, 3,6, 3,3 u drugom kvartalu povećanja plaća u državnim, u javnim službama. Oni očekuju da će BDP po stanovniku porast za 25% do 2026. godine.
Sjetit ćete se da je 2016. BDP po stanovniku bio 11.500 eura, na kraju prošle godine je iznosio skoro 20.000 eura, a 2026. bi trebao biti oko 25.000 eura po stanovniku i time se približavamo prosjeku Europske unije. Dakle, mi smo evo na praktički u manje od 4 mjeseca našega mandata već ispunili jedno od svojih predizbornih obećanja, a to je da će razina kreditnog rejtinga doći na investicijsku razinu A. To nas upućuje i na jasan zaključak da ćemo ove godine sa onog prosjeka o kojem često govorimo, dakle 2016. bili smo na 62% prosjeka razvijenosti na razini Europske unije, 2011. podsjetit ću na 61%, dakle do 2016. 1%-tni bod, od 2016. danas do 2024. došli smo na 76% do 23. kraja, a ove godine ćemo taj postotak dignuti za još 2%-tna boda, što bi značilo da bi nam u apsolutnom iznosu BDP trebao narasti na iznad 84 milijarde eura. Dakle, kad sam postao predsjednik Vlade, bio je 47 milijardi eura, a na kraju ove godine mi trebao biti 84 milijarde eura. Želim zahvaliti ministru Primorcu, cijelom timu u Ministarstvu financija, budući da je ovo jedan veliki projekt na kojem radimo zaista ozbiljno i odgovorno, konzistentno i ostvarujemo kontinuitet naših, realno gledajući, velikih i dugoročnih postignuća za Hrvatsku. Dublja integracija u Europsku uniju je svakako ubrzala sve reformske procese, to je prepoznao Standard & Poor's, prepoznaje se i reformski zamah, nastavak strukturnih reformi, korištenje europskih sredstava, jedna od vodećih uloga Hrvatske na razini članica Europske unije, apsorpciji sredstava iz instrumenta iduće generacije. Ono što je najvažnije, mi imamo puno brži rast nego druge zemlje Europske unije. To je ono o čemu često govorimo. Ovogodišnje očekivanja prosjeka rasta na razini EU su 1%, očekivanja rasta za eurozonu su 0,8%, a naš rast bi trebao biti oko 3,5%. Tu su i strateški projekti poput energetskog čvorišta, LNG terminal, ulaganja kroz Repower EU u hrvatske plinovode. S te strane smo zemlja koja anticipira praktički ove velike krize, jer je naša strateška odluka iz prvog mandata realizirana u prvoj godini drugog o izgradnji i otvaranju LNG terminala i ulaganju u plinovode itekako osigurala u velikoj krizi uzrokovanoj prije svega ruskom agresijom na Ukrajinu, Hrvatskoj sigurnost opskrbe plinom i diverzifikaciju opskrbnih pravaca. Tu je itekako bitno i smanjivanje deficita koje je bilo kontinuirano. Vodimo o tome računa i u okviru europskog semestra i naših obveza kao članice eurozone i ove godine. Što se tiče smanjenja javnoga duga, znate da smo imali nekada javni dug oko 83% u krizi koja nas je pogodila kad je bio COVID, imali smo onaj skok. Predviđanja do kraja ove godine da bi dug, dakle u ovoj godini, javni dug trebao biti ispod 60%. Našim rezultatima pridonosi i smanjena inflacija. Siguran sam da smo svi bili zadovoljni sa podacima za kolovoz 1,8. Očekujemo da će rast, dakle, biti oko 3,5% na godišnjoj razini, inflacija oko 3,2%, što je nešto blago iznad prosjeka europodručja, ali u svakom slučaju sa trendom smanjenja. Posebno je važno da ovo stavimo u kontekst tržišta rada. Hrvatska danas ima 1.747.000 ili 8.000, taj podatak varira na dnevnoj bazi zaposlenih, dakle skoro 1.750.000 osiguranika. Imamo nikada manje nezaposlenih, evo jučerašnji podaci, vidjeli ste na Vladi su bili da smo, kada je riječ o nezaposlenosti, na 83.000, to je rekordno niska nezaposlenost od oko 5%, i ta situacija gdje nam rast ide gore, inflacija dolje, zaposlenost gore, nezaposlenost dolje, plaće idu gore, je naravno potvrda dobroga smjera ekonomske politike koju vodimo.
da ovo stavimo malo u međunarodni kontekst. Dakle, mi smo prije otprilike 8 godina, kad je riječ o kreditnom rejtingu, po S&P-u bili negdje 80. zemlja svijeta. Danas smo među prvih 45. Dakle, to je ozbiljan kvalitativni skok. S nama su u ovoj razini rejtinga je primjerice Portugal. Od članica Europske unije manji rejting nego Hrvatska imaju Cipar i Rumunjska, Italija i Bugarska, Mađarska i Grčka. Samo da shvatimo otprilike gdje smo sada i u kojem razredu. Naša odlučnost da nastavljamo ove reforme i ozbiljnu i odgovornu politiku kada je riječ o ekonomiji, kada je riječ o proračunu, siguran sam reflektirat će se i u godinama našega trećega mandata. Okvir strukturne reforme, snažne financije, financiranje projekata i iz europskih sredstava, odgovorno upravljanje javnim financijama i ono što je najvažnije, politička stabilnost su itekako bitni temeljni okviri zbog čega oni koji nas promatraju potpuno, ja bih rekao, racionalno, hladno, bez ikakve afekcije mogu vidjeti kontinuitet, konzistentnost, jasan smjer politike koji koristi i hrvatskim građanima i hrvatskom gospodarstvu. Mi smo uz ove dobre rezultate o kojima sam govorio učinili i velike iskorake kada je riječ o održivom rastu. Naime, nije nebitno kako se naša ekonomska politika prevodi i kada je riječ o ciljevima globalnim, to su UN-ovi ciljevi održivog rasta. Tu smo, što se nas tiče, među 193 zemlje koje se prate po tim kriterijima, skočili na 8. mjesto. Dakle, ciljevi održivog razvoja, Hrvatska je u društvu od 193 zemlje među prvih 8. Ispred nas su, samo da shvatimo koje je to društvo, Finska, Švedska, Danska, Njemačka, Francuska, Austrija i Norveška. Zašto ovo govorimo? Govorimo zato što su sve naše politike, ali zaista sve, itekako dobro pozicionirane u širi globalni i europski kontekst. I samo na taj način vidimo koristi ove dublje integracije, koja je bila odrednica onoga što smo radili u prva dva mandata i koja nam pomaže da, prateći te važne globalne trendove koji utječu na sve, Hrvatska diže svoj standard i stalno sa svakom reformom, sa svakim novim izazovom, u prilično zahtjevnim okolnostima, dakle nije ovo dizanje kreditnog rejtinga iz špekulativne razine ili, da se podsjetimo, iz smeća, na investicijsku razinu i to visoku kvalitetu rejtinga, dakle to je ta razina A, došlo u nekim ružičastim okolnostima. Ono je došlo u okolnostima i posljedica pandemije COVID-19, i posljedica energetske krize, velikih socijalnih pritisaka, inflatornih pritisaka, ali smo sve te izazove, naravno i dva razorna potresa, izdržali i na strateškoj razini činili korake naprijed. Zato evo zahvala svim kolegama u Vladi, svim drugim akterima, naravno u gospodarstvu, jer ovo je jedan zajednički napor koji zrcali stanje u hrvatskom gospodarstvu i hrvatskom društvu i tim zajedničkim ciljevima. Mislim da je to jedan jako, jako dobar i po meni do sada najbolji petak 13. kojeg smo imali i sa drugom cijevi tunela Učka i sa kreditnim rejtingom visoke kvalitete A- Standard & Poor's. Vidjet ćemo kakve će biti ocjene druge dvije agencije, ali ovo je zasigurno pred početak jeseni itekako ohrabrujući podatak.